Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Vrijeme je za turu kulture. I danas smo za vas pripremili brojne novosti iz svijeta kulture, stoga ostanite s nama i pogledajte. Obnova Hrvatskog glazbenog zavoda. U Zagrebu u tijeku jedinstveni umjetnički projekt Artopunktura. U Kutini izložba Arheološka baština Novljanskog kraja. A u intervju tjedna gostuje ravnateljica Centra mladih Ribnjak Pavlica Bajsić. U tijeku je konstrukcijska obnova zgrade Hrvatskog glazbenog zavoda. Nakon opsežnih istražnih radova i izrade projektne dokumentacije, Hrvatski glazbeni zavod je zatvorio svoja vrata i krenuo s radovima evakuacije, demontaže i razgradnje. Po završetku radova bit će konstruktivno ojačan i ponovno ugostiti eminentna imena iz glazbenog svijeta. Kako pojašnjava glavni projektant, riječ je o iznimno složenom zadatku, a rokovi su vrlo kratki. Nakon opsežnih istražnih radova i izrade projektne dokumentacije, Hrvatski glazbeni zavod zatvorio je svoja vrata i krenuo s radovima evakuacije, demontaže i razgradnje. Sada je pred kultnom institucijom najzahtjevnija faza radova. Ovaj projekt je u ovoj prvoj fazi vrijedan 58 milijuna kuna. U cijelosti se financira iz sredstava Fonda solidarnosti putem Ministarstva kulture i medija. Planira se da će na proljeće biti gotov ovaj konstrukcijski dio. Izrađen je projekt cjelovite obnove kao i za druge projekte. Ministarstvo je osiguralo sredstva i za cjelovitu obnovu, a onda očekujemo nastavak financiranja do cjelovite obnove. Podsjetila bih da putem Ministarstva kulture i medija samo po prvom zagrebačkom potresu odobreno je preko 150 projekata vrijednosti 3,5 milijarde kuna, od toga više od pola u samom gradu Zagrebu. Da će zgrada zavoda uskoro zasjati u novome ruhu, nada se i predsjednica, koja je svim dionicima obnove zahvalila na dobroj suradnji. Mi zapravo trčimo sprintom, trčimo maraton. Ovo je ogroman posao. Ja vjerujem da ste vi danas svi imali prilike uvjeriti se da je ovo jedan posao u kojem vidimo našu povijest, a vjerujem da ste danas uspjeli nazrijeti i viziju budućnosti Hrvatskog glazbenog zavoda, viziju njegovog doprinosa hrvatskoj kulturi i umjetnosti. Vjerujem da ćete i dalje pratiti naš rad i da ćemo mi opravdati povjerenje koje smo dobili i ova financijska sredstva. Kao što ste čuli, u pripremi je i projekt cjelovite obnove i koliko je sada poznato, Hrvatski glazbeni zavod će biti financiran i sa te strane također putem Ministarstva kulture. Po završetku radova Hrvatski glazbeni zavod bit će konstruktivno ojačan i ponovno ugostiti eminentna imena iz glazbenog svijeta. Kako pojašnjava glavni projektant, riječ je o iznimno složenom zadatku, a rokovi su vrlo kratki. To je sigurno jedan od najsloženijih mogućih projektantskih zadataka, a sigurno i za izvođenje vrlo zahtjevan obuhvat i zahvat. To je projekt koji uključuje i samu statičku sanaciju cijele zgrade, nje konstruktivno ojačanje, ali uključuje, kao što je rekao i malo prije dogradonačelnik, i dogradnju na zadnjoj etaži, jednu suvremenu interpolaciju, tako da on prati dva postupka, zakon o obnovi, zakon o gradnji. To je jedna od najkompliciranijih, ja bih rekao, mogućih i procedura, a i postupaka obnove koji trenutno vodimo u Zagrebu. Za sad smo u nekim rokovima koji jesu prihvatljivi, ali sigurno moramo stići ugovorne rokove, rokove financiranja, tako da na proljeće sve mora biti gotovo. Projekt obnove zgrade koja je kulturno dobro podupire i grad Zagreb. Postoji jako dobra suradnja između grada i Ministarstva kulture kada govorimo o objektima poput ovog, kada govorimo o objektima iz domene kulture. I neki od njih su krenuli kao HGZ, Gavela je pred dovršetkom, umjetnički paviljon kreće, MUO, Muzej za umjetnost i obrt kreće. Hrvatski prirodoslovni muzej, koji je također jednim dijelom sanacija od potresa, je također u radovima i rok mu je 10. mjesec sljedeće godine itd. Dakle, suradnja postoji, budžetiranje je napravljeno, projekti su napravljeni i nadamo se da ćemo do lipnja sljedeće godine, kao što je ministrica rekla, uspjeti povući većinu sredstava, što više sredstava iz Fonda solidarnosti koji se tiču ove konstrukcijske obnove i konstrukcijske, dakle, sanacije i ojačanja.
Projekt cjelovite obnove ne uključuje samo konstruktivnu sanaciju postojećih elemenata zgrade, već i njezinu dogradnju, odnosno prenamjenu potkrovlja. Nakon obnove, zavod će biti bogatiji i za novu dvoranu za glazbenu umjetnost. U Zagrebu je počela artopunktura. Jedinstveni umjetnički projekt u organizaciji Turističke zajednice grada Zagreba i partnera. Predstavit će se čak 23 umjetnička projekta koji pružaju terapiju umjetnošću i revitaliziraju grad. Projekt je zamišljen kao platforma za kulturu i umjetnost gdje se zajedničkim umjetničkim djelovanjem na specifičnim točkama Zagreba želi probuditi njegovu vitalnu energiju. Projekt je zamišljen kao platforma za kulturu i umjetnost gdje se zajedničkim umjetničkim djelovanjem na specifičnim točkama Zagreba želi probuditi njegovu vitalnu energiju. Premijerno izdanje artopunkture održano je u rujnu prošle godine, a obilježeno je raznovrsnim umjetničkim događanjima u Zagrebu. Ono što se zapravo u gradu Zagrebu događa već čitav niz godina jest sjajna kultura i sjajna umjetnost. Međutim, čini mi se da do prije nekoliko godina mi nismo imali ozbiljno praćenje svega onoga što kultura u gradu Zagrebu nudi. Već smo uvijek zapravo post festum saznavali za sjajne projekte koji su se u našem gradu događali. Evo, iz toga smo se mi prošle godine odlučili nakon ozbiljne pandemijske godine. Prošla godina je još uvijek bila pandemijska, ipak zagrebati ozbiljnije i privući partnere u kulturi koji će pokazati što grad Zagreb u jesenskom vremenu, ali naravno i kroz cijelu godinu, ali s fokusom na jesen, ima ponuditi ne našim građanima, nego svim našim gostima i turistima koji ponovno u sve većim brojevima iz svih krajeva svijeta dolaze u naš grad. Više od 40% svih putovanja u Europi motivirano je nekim kulturnim događanjem, programom ili poticajem. Artopunktura, povezujući kulturu i turizam, stavlja naglasak na područje suvremene kulture, odnosno razvoj kulturne ponude. Imamo također sjajan projekt koji radi Muzej za umjetnost i obrt, koji je nažalost zbog renoviranja zatvoren ovaj čas. Međutim, on se seli na Mažuranac i zapravo će organizirati radionice svih onih dijelova zapravo svoga fundusa gdje će i kustosice i voditeljice određenih zbirki objašnjavati zainteresiranim publikama na koji način je postav umjetničkog, odnosno Muzeja za umjetnost i obrt, odnosno njegovog fundusa važan i što zapravo on sve u sebi sadrži. Vrlo važno je da će jednu od radionica na Mažurancu imati i naš proslavljeni slikar gospodin Vehabović i jednako tako će on biti voditelj jedne od radionica i govoriti o svom novom opusu. Program drugog izdanja artopunkture čine 23 nositelja programa, što je više nego dvostruko od prošlogodišnjeg premijernog izdanja. A među brojnim umjetničkim projektima našao se Art Grad. Imamo mi na plakatne površine u gradu Zagrebu, mi ćemo komercijalne poruke i implementiramo art, odnosno apliciramo art na te plakate i time na neki način činimo grad nekom velikom galerijom koja je zapravo svima dostupna i u kojoj su zapravo svi građani posjetitelji. Dakle, svi su uključeni u to, promoviramo suvremenu umjetnost, promoviramo umjetnike, promoviramo Zagreb kao grad koji voli umjetnost. I ono što je možda najvažnije, na nekih tjedan dana malo počistimo tu kakofoniju komercijalnih poruka i nekako nam se čini da grad bude ljepši. Kroz Art Future, prvu izložbu digitalne umjetnosti u proširenoj stvarnosti u cijeloj jugoistočnoj Europi, Zagreb staje uz bok gradovima kao što su Berlin, New York, Toronto i Hong Kong, inače svjetskim predvodnicima u digitalnoj umjetnosti. A kako bi se ova izložba vidjela, ona se ne može vidjeti golim okom. I to je još jedna njezina specifičnost. Da biste ju vidjeli, potrebno je instalirati Equinox XR aplikaciju koja je potpuno besplatna i možete ju preuzeti na Apple i Android trgovinama. No o čemu se ovdje u cijeloj izložbi zapravo radi? Riječ je o izložbi u kojoj digitalni umjetnici svijeta, poput Inversa iz Italije, Kostas Picadas iz New Yorka te Soliman Lopez iz Španjolske
ali ujedno i naši renomirani digitalni umjetnici iz Hrvatske, Igor Puškarić te braća Milivoj i Veljko Popović, će predstaviti svoja djela u proširenoj stvarnosti. Ovdje se radi o animiranim trodimenzionalnim modelima koji će putem proširene stvarnosti biti integrirani u stvarni fizički prostor grada Zagreba kao turističke destinacije. Svoj obol artopunkturi daće i idejni začetnici projekta Okolo, a ovoga puta predstavljaju projekt Up Art. Sada nastavljamo tim istim tragom, tu suradnju s turističkom zajednicom, samo u jednom malo drugačijem smjeru, sa željom da potaknemo istraživanje ekološkog pristupa u umjetnosti u javnom prostoru. APART je ukratko zamišljen kao projekt održive umjetnosti u javnom prostoru s naglaskom na recikliranje i upcycling materijala, odnosno njihovu ponovnu i kreativnu uporabu. Ove godine ćemo predstaviti prvu u nizu instalacija tog tipa pod nazivom Pupoljci. Moći će se razgledati u tunelu Griš od 15. do 25. rujna. Instalacija je s jedne strane inspirirana sa nježnim motivima i organskim formama iz prirode koju eto, težimo svi očuvati, a s druge strane izrađena u potpunosti od otpadnih materijala s kojima tu istu prirodu znatno opterećujemo. Svjesni važnosti kulturnog turizma, projekt podržavaju i čelnici grada Zagreba. Pozdravljamo ovo i posebno me veseli da je 6 zagrebačkih centara za kulturu ovaj puta uključeno, dakle, odnosno MSU, MUO, jel tako, i 4 centra za kulturu, dakle, Dubrava, Maksimir, Peščenica i Trešnjevka. Centri za kulturu su također nama programski bitni, to su ti rasadnici kulture u kvartu, kulture i umjetnosti u kvartu, tako da jako mi je drago da ste njih uključili u ovaj koncept, u ovogodišnji koncept, jer mislim da oni mogu fakat značajno pridonijeti u tom približavanju umjetnosti i kulture javnosti. U širokoj paleti projekata i programa zasigurno će svi građani pronaći nešto za sebe. U Kutini se ovih dana može razgledati zanimljiva arheološka izložba koju je kutinskom galerijskom prostoru prilagodio dvojac Ivan Drnić i Slađana Latinović. Izložba govori o arheološkoj baštini Novljanskoga kraja na čijim su istraživanjima prisustvovali i neki djelatnici Kutinskog muzeja. Galerija Kutinskog muzeja Moslavine nakon ljetne stanke nastavila je s održavanjem izložbi. Ovaj put u prostorima Kutinske galerije postavljena je gostujuća izložba Arheološkog muzeja u Zagrebu pod nazivom Arheološka baština Novljanskog kraja. Sama izložba je nastala inicijalno u suradnji sa Pučkim otvorenim učilištem u Novskoj, grad Novska, a zatim nakon gostovanja u Novskoj gostovala je i u Zagrebu. I ovo je nekakav logičan slijed da jednostavno pokažemo što nalaze iz ranijih istraživanja ili slučajnih nalaza, kao i novije nalaze iz novijih istraživanja i kutinskoj publici. Izložba je koncipirana na način da prikažemo presjek nekih od značajnijih primjeraka koji se još uvijek nalaze u zbirici Arheološkog muzeja u Zagrebu, u zbirici Sajko, ali kao što sam napomenula i ovih novijih istraživanja sa Subotskog grada, sa istraživanja Instituta za arheologiju koji su provodili na lokalitetu Crkve Svetog Luke. Na izložbi se mogu vidjeti različiti uporabni predmeti od keramike i kamena, a s obzirom da je to manja izložba, na njoj se prikazuju zanimljiviji nalazi. Pa ćete između ostalog vidjeti i srebrne novce, ali isto tako i recimo ono što se u grobovima često zna nalaziti, to su čavlije, ono što je ostalo od nekadašnjeg ljesa. Kao posebno zanimljiv eksponat na izložbi njeni autori ističu brončano zvono. Na tom brončanom zvonu otkriven je glagoljski natpis. Iako izložba govori o arheološkoj baštini Novske, nije slučajno postavljena u Kutini. Prvenstveno zato što je naš muzej surađivao s Arheološkim muzeom u Zagrebu i prilikom nedavnih istraživanja u zadnje 2 godine na području Novske, a i samo područje Novske, gledajući u tom nekakvom muzeološkom i arheološkom smislu, je donedavno potpadao pod djelokrug Muzeja Moslavine Kutina. U zadnje vrijeme oni su otvorili tu zavičajnu zbirku Sajko,
i nedavni zapošljenjem arheologa, sada će oni dalje preuzeti taj dio istraživanja, ali mi smo htjeli i kutinskoj javnosti predočiti, eto, da vide bogatstvo arheološke baštine naših susjeda. Zahvaljujući arheološkim istraživanjima Novske i okolice, puno se toga doznalo o povijesti novljanskog kraja. Do prije par godina arheološka slika novljanskog kraja bila gotovo nepoznata. Mi smo znali nešto iz rada lokalnih amatera ili povjesničara iz 19. stoljeća koji su nešto pisali o tom prostoru. Međutim, kažem, upravo tim nedavnim istraživanjima se otkrila jedna potpuno nova slika o samom gradu Novskoj i okolici. Sada, znači, unutar ove izložbe posjetitelji će moći vidjeti neke od nalaza koji se unutar zadnjih par godina prilikom istraživanja u Novljanskoj crkvi Svetog Luke Evanđelista na Subotskom gradu, vidjeti neke od tih nalaza od kojih su neki zbilja interesantni ne samo za područje Novske nego za cjelokupnu hrvatsku arheološku baštinu i povijest. Upravo je naš sugovornik Antonio bio jedan od onih koji je sudjelovao na arheološkim istraživanjima u Novskoj i okolici. Naš muzej je surađivao s Arheološkim muzeom i Zavičajnom zbirkom. U samoj crkvi smo, znači, prilikom konzervatorske obrade i restauracije same crkve vršili nadzor prilikom kojeg su se otkrili arheološki nalazi, grobovi i ostaci starije crkve, dok grad Subotski, koji je značajan isto za srednjovjekovnu povijest, bio kasnije istraživan, tu smo također sudjelovali i mi, i tamo su se, pošto su to prva poduzeta arheološka istraživanja na tom lokalitetu, ta prva sezona je stvarno pokazala da usprkos, ajmo reći, nekakvim oskudnijim nalazima, mi smo svejedno uspjeli pronaći jako dragocjene i vrijedne nalaze od kojih su neki pokazivali o nekakvim trgovačkim vezama sa onodobnom Europom, tako da smo naše čak ostatke keramike fine koja je proizvedena na području Španjolske. Recimo da izložba Arheološka baština Novljanskog kraja nudi i malu edukaciju u glagoljici, pa je to prigoda da se posjetitelji izložbe bolje upoznaju i s tim našim pismom. Malo smo se poigrali i pokušali smo izvesti u 3D obliku slova na glagoljici, koja se naravno vrlo su zahtjevna i nije ih lako pisati, a kamoli izraditi. Ja bih pozvala sve građane Kutine, posjetitelje, da prošeću izložbom, da pogledaju natpis, da pogledaju prijevod natpisa, da se malo upoznaju s glagoljicom i da sudjeluju u našoj maloj igri i pokušaju nešto napisati na glagoljici. Moći ćete u sklopu, znači, te naše male edukacije o glagoljici vidjeti i nekoliko edukativnih filmova koji će vam možda pomoći naučiti kako pisati glagoljicu i kako izgovarati glagoljicu. Izložba Arheološka baština Novljanskog kraja u galeriji Kutinskog muzeja Moslavine može se razgledati do 7. listopada i to od ponedjeljka do subote od 10 do 13, a utorkom i četvrtkom i popodne od 17 do 19. U Centru mladih Ribnjak u tijeku je prvi tjedan Jednakih u kulturi. Jednaki u kulturi je tjedan radionica, predstava, filmova, razgovora i plesa u Centru mladih Ribnjak te u nižim i višim razredima zagrebačkih osnovnih škola. Koji je cilj ovoga tjedna? Da malo zastanemo i pitamo se kako izgraditi društvo jednakih u kulturi. Više o svemu ispričala nam je ravnateljica centra Pavlica Bajsić. Tjedan inkluzije na Ribnjaku pod sloganom Jednaki u kulturi prvi je takav tjedan koji se održava ovdje u prostoru centra. Počeo je već u ponedjeljak, obilježen je nizom radionica, predstava. Recite mi za početak kako je zapravo došlo do ideje o pokretanju takvoga tjedna? Pa zapravo ideja je stigla iz nezavisnog sektora, iz udruge Kozlići, odnosno voditeljica Vera Faf, koja već godinama njeguje tu jednu japansku tradiciju malog papirnatog kazališta Kamishibai, je došla sa idejom da bi izvela ovdje niz svojih malih predstava sa prijevodom na znakovni jezik uz radionicu za djecu kako bi djeca naučila malo neke elemente hrvatskog znakovnog jezika.
Mi smo rekli, naravno, super je ideja, nema problema, ali bih voljela to malo možda više staviti u fokus, da to zaokružimo i da dobije malo više pažnje. Jer ovako će to proći kao par predstava, a činilo mi se kao dobrim temeljem da napravimo cijeli jedan tjedan, koliko možemo, naravno, sa zajedničkim snagama, cijeli jedan tjedan posvećen upravo toj temi inkluzije u kulturi. Spomenuli ste u razgovoru predstavu za slijepe, priča u mraku, dakle cilj je senzibilizirati dodatno javnost i zato je cijeli ovaj tjedan i postoji, ali održana je i predstava na hrvatskom znakovnom jeziku. Zanima me kakve su bile reakcije djece na predstavu na znakovnom jeziku? Ja mislim da to djeci sve bude zanimljivo na nivou, intrigantno im bude. Evo, intrigantno im bude. I posebno im zanimljivo kad oni mogu ovladati određenim, znači određenim vještinama. I zato su te Kami Shibai priče jako dobre, jer Vera Pfaff poslije sa djecom onda i održi malu radionicu, i čim vi djecu isto uključite, dakle to include, ne inkluzija, znači uključiti, a ne razdvajati svjetove. Evo, to je ideja. Jednake u kulturi znači spajanje svjetova, a ne razdvajanje, ne getoiziranje. I tu je Ribnjak jak, pogotovo od ove godine, vrlo je jak u tom spajanju svjetova, jer smo mi samo inicijativno i spontano krenuli sa programom Hurtok, Krug povjerenja, gdje smo spajali djecu izbjeglice iz Ukrajine sa djecom iz okolnih škola, majke su se družile međusobno, dakle stvarali smo svake subote ujutro kroz cijelo ovo proljeće niz nekakvih edukativnih i kreativnih radionica na kojima smo inzistirali uvijek i prisutnost zagrebačke djece. Ne? Znači, nismo gledali na integraciju kao da sada određena manja skupina mora savladati nešto da bi bila ista kao većina, nego upravo dvosmjerno, integracija kao dvosmjerni proces. Ja bih voljela da mi u društvu u kojem živimo i u kojem hrlimo, u jedno bez sumnje interkulturno društvo, da više ne moramo ni govoriti o integraciji, niti o inkluziji, nego da to postanu stvari koje su same po sebi podrazumijevajuće. Unutar tjedna inkluzije bit će održana i lutkarska radionica za djecu iz spektra autizma. Je li to u dogovoru s udrugom i imate li već možda neke predbilježbe? Imamo mi redovnu suradnju zapravo, zato što ovdje je Centar za autizam u Dvorničićevoj, naši prvi susjedi. I ove godine smo imali, recimo, povodom Dana svjesnosti o autizmu, jedan prekrasan susret u centru, gdje su nam došli folkloraši iz Gračana i Šestina i održali su jedan nastup za njih i korisnici tog centra su se uključili u taj nastup i obukli nošnje i svi smo tu plesali, baš je bio pravi dernek. Također, recimo, naša galerija Usput koju smo otvorili ovog proljeća je otvorena sa izložbom mladića iz spektra autizma Janka Cicvarića. I tu baš taj dio djelatnosti jednake u kulturi, taj dio sociokulturne djelatnosti je zapravo jako jak. Baš i nameće se i samim time sa blizinom tog centra da smo u čestoj suradnji. Često oni nama dođu i često naši pedagozi idu tamo. Svoj obol daće i teatar Poco Loco s predstavom Priča mi se priča, ružno pače. O čemu je točno riječ? Pa, Poco Loco je poznat po tom svom serijalu Priča mi se priča, koji je baš krenuo ovdje na Ribnjaku, a Ružno pače je nadograđeno još elementom znakovnog jezika i dobilo jednu veliku nagradu za to. I pozivamo zapravo sve građane da nam dođu i da se s nama zajedno tu povesele i podruže, jer sa Poco Loco je uvijek zabavno, uvijek zabavno. Inače, Poco Loco je najstariji rezident ovog prostora. Oni su nekako i podigli tu dječju scenu Ribnjaka i uskoro oni pripremaju i svoju novu premijeru i novi serijal Priča mi se priča, tako da pozivam građane da prate naše mrežne stranice i društvene mreže, jer gotovo svakog vikenda Poco Loco je tu.
Rekli ste, ovo je prvi tjedan inkluzije. Hoće li to zaživjeti i u budućnosti i postati tradicija ovdje u centru? Pa mi smo to sada zapisali zapravo u program za iduću godinu, da će uvijek u jednom tjednu u 9. mjesecu biti tjedan posvećen toj temi, da bi se dizala svijest. Ono što je jako zgodno, da nam se ovo uklopilo i sa tjednom zapravo gluhih i gluhonjemih. Tako da, s obzirom da imamo baš temat posvećen tom znakovnom jeziku sa Kamišibe kazalištem, se to lijepo jako spojilo. S obzirom da evo tjedan traje, programa Tjedna inkluzije traje još sutra, dakle bliži se svome kraju, htjela bih vas za kraj razgovora pitati, jeste li zadovoljni, odnosno smatrate li da ste uspjeli poslati svoju primarnu poruku društvu? Pa to ćemo zapravo možda najviše vidjeti kad sve skupa prođe. Ja bih voljela da Ribnjak postane to mjesto, ja bih voljela da se zapravo Ribnjak priključi, to i nismo mi jedini, recimo Centar za kulturu Trešnjevka ima vrlo jako izraženu tu djelatnost. Imaju i svoju kazališnu grupu i voljela bih jednostavno da se priključimo toj struji koja će donijeti promjenu društva u smislu da te stvari postanu podrazumijevajuće i da ne moramo više voditi okrugle stolove o tome. Hvala vam puno. Hvala vama. Došli smo do kraja ovo tjedne emisije. Novo druženje s vama zakazujemo za tjedan dana. Budite s nama i tada. Srdačan pozdrav! Thank you.